Pa evo, htjeli bi se u ime Hrvatskih suverenista osvrnuti na ovu mini ustavnu krizu vezano za zakon o izbornim jedinicama. Pa kao prvo, glavni i odgovorni za to što zakon nije donesen u ustavnom roku su predstavnici HDZ-a i vladajuće većine. To je rezultat njihove bahatosti i šlampavosti, jer očigledno smatra da se mogu ponašati kao da su u svojoj kući i da mogu raditi kako hoće. Ipak u ovoj državi postoje određene procedure, odnosno određena pravila i postoji ustav kojeg se svi trebaju držati. Predsjednik države nije moj neki, ajmo reći bolje rečeno, ja nisam fan predsjednika države, ali predsjednik države nije na daljinski upravljač HDZ-a. I on je potpisao u skladu sa Ustavom Republike Hrvatske. Predstavnici HDZ-a, ukoliko smatraju da predsjednik nije odradio sukladno Ustavu, ispunio svoje ustavno-pravne dužnosti, tada neka pokrenu opoziv predsjednika, sukladno članku 105 Ustava, i neka traže izglasavanje nepovjerenja predsjedniku države. Ali to neće napraviti, jer oni znaju da je predsjednik odradio svoju ustavno-pravnu zadaću i ustavno-pravnu dužnost. Znači, HDZ i vladajuća većina su čekali ne 5 do 12, nego 12 i 5, te prekasno dali na izglasavanje zakon o izbornim jedinicama. Iako su znali da predsjednik države ima ustavni rok od 8 dana od izglasavanja da potpiše navedeni zakon. Tako da glavni krivci su upravo vladajuća većina i to se obilo njima o glavu i to je samo još jedan dokaz koliko bahatosti postoji među njima i koliko smatraju da oni mogu upravljati ovom državom kako god hoće. Ja bih rekao, ničija nije sjala do zore, pa neće ni njihova. Kaže premijer da je predsjednik u sprezi sa oporbom. Ma ne, ma smiješno. Smiješno. Po čemu je predsjednik u sprezi sa oporbom? Predsjednik, kao što sam rekao, nemam namjeru ga štititi, u masi stvari se ne slažemo, je ovdje odradio u skladu sa Ustavom. Ukoliko smatraju da nije, neka pokrenu njegov opoziv. Neće to napraviti. Znači, oni su pogriješili, ali ne žele priznati svoju grešku. Znači, zašto su čekali doslovce 3 dana prije 1. listopada, zašto nismo imali glasovanje, recimo 20. rujna, tada bi sve bilo u skladu sa Ustavom. Glavni i odgovorni su vladajuća većina, odnosno HDZ i njihovi partneri. Točno. Na čemu to bazira? Pa u ovom trenutku, znači, mi dok se ne bude donio novi zakon o izbornim jedinicama, se nalazimo u jednoj mini ustavnoj krizi. To je činjenica. Znači, sljedeća 3 tjedna dok ponovno ovaj isti zakon ne bude došao u Sabor i na glasovanje, nalazimo se u mini ustavnoj krizi, ali što je vrlo bitno, znači da nakon toga izbori se mogu održati u roku od 6 mjeseci, znači tek nakon 3 mjeseca kada se ovaj novi zakon, odnosno vjerojatno taj identični, bude ponovo izglasavao. Pa imamo prebacivanje loptice, znači sa županijske razinu na državnu razinu i obrnuto. Čuli smo jučer i župana Anušića koji smatra da je dobrim dijelom zakazala državna razina. S druge strane, čuli smo da je upravo županija dala suglasnost na obavljanje ove djelatnosti, a isto tako smo čuli i ministra Filipovića koji pere ruke od svega. Po našim saznanjima, problem je u tome, o tome je govorila i kolegica Vučemilović jučer, znači da tvrtka nije imala konstantan nadzor određenih službi, zakazala je civilna zaštita, zakazala je Ministarstvo unutarnjih poslova i zakazalo je Ministarstvo gospodarstva i regionalnog razvoja koje je trebalo taj nadzor češće obavljati. Znači i to je činjenica. Zašto se to nije činilo? Je li se tu nekog štitilo zbog političke... Nemamo. Da su neki možda
neki HDZ-ovci, iako jučer ministar ne bih rekao da niko iz HDZ-a ne štiti vlasnika toga, nemamo saznanja, ali što je najgore, kako se ono kaže, gdje ima dima, ima i vatre, i najgore u svojoj situaciji da opet ovdje trpe građani. Bojim se da će ovo biti dalekosežna posljedica za stanovnike Slavonije, ne sada, nego i u sljedećih nekoliko mjeseci, jer realno gledajući tko će se usuditi jesti, znači, još ono što je ostalo na poljima, tko će se usuditi jesti grožđe, jabuke i slično, kada znamo da te čestice su letjele i da će se zadržati u zraku sljedećih nekoliko dana i tjedana. Tako da, vjerujem da će se utvrditi odgovornost, ali odgovornost po nama leži, znači, na prvenstveno Ministarstvo unutarnjih poslova, civilnoj zaštiti i na Ministarstvo regionalnog razvoja, koji nisu redovito obavljali kontrole. Iako je ovdje u više navrata utvrđeno da, odnosno više navrata je bilo incidenata sličnih, čak sa jednom smrtnom posljedicom, nije se adekvatno reagiralo. A jedan su li to obračun unutar HDZ-a, to ćete morati njih pitati. Najgore što u svemu ispaštaju građani. Pa, kao što znate, Hrvatski suverenisti izlaze u koaliciji sa Mostom na sljedeće parlamentarne izbore i upravo su jedini Hrvatski suverenisti otvoreno i jasno zadnje dvije godine govorili da će ulaskom u eurozonu doći do strašne inflacije, do povećanja cijena roba i usluga, što će sve osjetiti hrvatski građani. Neki su rekli da strašimo narod, da je to nepotrebno, da želimo hvatiti jeftine političke bodove. Nažalost, objasnili su se naše tvrdnje, gdje je realno gledajući posebice u zadnjih, znači, 10 mjeseci od ulaska u eurozonu došlo do strašne inflacije. Tražili smo interpelacijom o radu vlade upravo ovdje u Hrvatskom saboru da Vlada Republike Hrvatske ukine, što ni dan danas nije napravila, subvencije za sve one tvrtke, pravne osobe i trgovačke lance za koje se utvrdilo da su neopravdano dizali cijene. Znači, subvencije na plin i na struju nisu učinili. Tražili smo da se objave crne liste, ali na način, ne da bude na nekoj internet stranici kao bijele liste, pa to vidi 100 građana dnevno, nego da se to objavi u oči centralnih dnevnika na nacionalnim TV kućama, da ljudi vide koji su to i koje pravne osobe koji neopravdano dižu cijene. Sama Hrvatska narodna banka je potvrdila da je 60% inflacije, 66%, dvije trećine, nastala upravo zbog neopravdanog dizanja cijena i zbog ekstra profita pravnih osoba u Hrvatskoj. Znači, tu je država zakazala. Znači, apsolutno da imamo plan. Plan je taj da svi oni koji budu dizali cijene ostanu bez državnih subvencija u sljedećih dvije godine i na taj način da se regulira tržište. Jer ovako nešto je nečuveno. I ovako nešto se ne bi sigurno dogodilo u drugim zapadnim europskim zemljama, trgovci sigurno ne bi dizali cijene toliko i ne bi se osudili do te razine, znači, pljačkati i guliti hrvatske građane. I još vrlo bitna stvar, a to je sve ono što državni proračun prihodovao ove godine više u odnosu na prošlu godinu, a to je čak 19% više, što je potvrdio ministar Primorac, se mora vratiti građanima. Mora se vratiti građanima i to svim slojevima društva. Svim slojevima društva, a ne na ovaj način što radi premijer Plenković, daje crkavice od 50-100 eura umirovljenicima, a ti isti umirovljenici, bez obzira na te njegove, ja bih rekao doslovce, crkavice, odnosno kako on voli reći milodare, žive lošije nego u istom razdoblju prošle godine, jer jednostavno sa svojom mirovinom si ne mogu priuštiti ni 50% onoga što su mogli prije godinu dana. I to je ono bolna činjenica, nama građani žive znatno lošije danas nego prije dvije godine. A glavni krivac je za nas upravo ulazak u eurozonu, a što opet potvrđuju još neke informacije, a to je da je najniža stopa inflacije u cijeloj EU, znate gdje? U Danskoj. 2,3%, tamo vam je službena valuta danska kruna, a jedna od najviših stopa inflacije u EU vam je gdje? U Slovačkoj, a tamo vam je euro. Hvala vam lijepo.